Ekipa. Znam da je jedan od fedova sada trenutno na tržištu je taj kruh od kiselog tijesta. Ja sam se odrasla u Americi s tom kruhom i meni je jedna od najdražih. Tako da negdje oko Thanksgivinga sam odlučila sad ću ja krenuti s tim. A fora je u tome da ima jedna smjesa koja se treba svakodnevno hraniti, koja stvara zapravo nekakve dobre bakterije, fermentira se i od toga se tijesto diže. Znači ne koristi se kvasac. I ima cijele Facebook stranice posvećene tome i svega toga, ali to nije toliko komplicirano kao kako ljudi jako vole to komplicirati. Ima jedan jako easy peasy način raditi taj kruh i ne morate sve dizati, po 5 puta, pa ostaviti pola sata, pa vratiti se. Mislim, ja nemam vremena za to. Ja radim i ne mogu se cijeli dan se posvetiti nekom kruhu. Evo pa ću vam pokazati kako ja to radim. Tu je moja smjesa. Neki daju smjesi nekakvo ime, meni je to nekako glupo, to mi nije kućni ljubimac i ako to hranim, to mi je smjesa, ko će to davati nekakvo ime. Makar mi je to nekak simpatično kako to nekad ljudi rade, ali uglavnom uzima se otprilike 75 ml te smjese ili 1/3 cup, ako koristite američki cups, 1/3 i stavite to u to je 500 ml ja mislim vode i morate uzeti i fora je ako se zapravo ta smjesa plovi na površini, to znači da stvarno se super se isfermentiralo i super će ti se dizati tijesto. Makar ako vam ne plovi, ništa to nije prekrivo, dizat će vam se tijesto svejedno. Ne, maca mi voli nekad se tu šetat. I dobro pomiješajte smjesa i voda i u posudu stavite 520 grama brašna i obavezno naravno morate malo po stolu proliti brašno. Morate nered raditi. 520, ne znam zašto ne sam 500, ali eto 520, to je neki magični broj. Brašna, 2 žličice soli i ta voda i smjesa koju ste pomiješali i to je to. Pomiješate to. Dobro je koristiti drvenu kuhaču. Nije dobro koristiti metalnu žlicu zato što malo to kao poremeti to kiselost, ta smjesa koja se sfermentirala. Nešto sa tom kombinacijom metala i to zna to poremetiti i smjesa će vam biti dosta mokra, ali to tako treba biti. Ne bude to ko tijesto za kruh koje je onako glatka, nego bude malo mokra. I jednostavno, eto, ono što ja radim, smjesa se treba hraniti jednom dnevno i onda trebate pričekati neki najmanje 8 sati da se ta smjesa se hrani i fermentira i bude imalo te mjehuriće.
I ja to radim ujutro, prije nego što idem na posao, ja nahranim tu smjesu. I pustim da se to diže i da dobije mehure i to. I onda navečer izmijesim kruh i stavim cijelu noć da se to diže. Jer to treba otprilike isto nekih 8 do 10 sati da se diže. I onda ujutro stavim u pleh, stavim tu smjesu, sam stavim. Uopće ne razvlačim to tijesto po 10 puta kak neki rade, nego sam stavim u kalup i pustim još sat vremena da se diže, ispečem taj kruh i gotovo. Evo, to je toliko jednostavno. Stavit ćete cijelu noć na toplo mjesto da vam se tijesto diže. Jel? I znači, budete htjeli uzeti, ja imam ovo za ulje, evo ovako mi izgleda tijesto i ja pošpricam tijesto s tim i pokrivam sa celofanom. Neki to pokrivaju isto sa mokrom krpom, isto vam neće ništa pogrešno, to je isto dobro. Ali, ne znam, ja nekak ne volim te mokre krpe po kuhinji. Ja to pokrivam sa celofanom i zašto? Zato što ako ne pošpricate sa uljem, bude vam se kora formirala preko noći na to tijesto i onda kad vi to dižete, onda imate tvrde komade tijesta i to nije fino. Znači, pošpricate s uljem, pokrijete i stavite na toplo mjesto. Ujutro izvadite, stavite u kalup i opet pustite sat vremena da se to diže i ispecite na 180, 200, kako koje pečnica. Jel? Ništa lakše. Ne morate po 2 dana raditi kruh od kiselog tijesta. Evo, to je to.